kalendar o kojem se priča, kalendar koji će svi htjeti na svom zidu 2019. godine, Eudemonija, projekta Gentleman Shopa, o kojem smo se mi imali prilike priključiti. S nama je Duško Ilijević, lijepi pozdrav. Pozdrav. Jedan si od zaštitnih lica kalendara. Prvo pitanje, kakav je osjećaj biti na kalendaru? Super. Super? Da, dakle, općenito sam tip osobe koja prihvaća izazove, tako da ovo je još jedan u nizu izazova koji su mi na mom putu i da, treba sve probati i mislim... I pogotovo kad je s dobrim timom. Tako, kalendar je super stvar i pogotovo kad je dobar tim uključen. Kod tebe jako mi je zanimljiv nekako tvoj životopis, odgajatelj u vrtiću i s druge strane rekli smo inicijator, dizajner, vlasnik projekta Sentimental Bikes. Za sve one koji slučajno još uvijek nisu čuli, iako ne vjerujem da ih ima, što je to Sentimental Bike? Sentimental Bikes u principu nije ni biciklizam, nije ni motociklizam, nego je lifestyle. Znači priča koja čak i u korijenu, bazičnom korijenu imena firme ima taj sentiment, znači ono što ne moramo nužno nekom objasniti. I naši klijenti se obraćaju nama da sukreiramo s njima proizvod koji će biti ekstenzija njihovog osobnog nekakvog prezentiranja javnosti ili ne nužno javnosti, neka to budu proizvodi koji su namijenjeni isključivo za intimu doma, za ukras nekakvog intimnog prostora, ali u principu kreiramo jedan bolji život. Dakle, ja, to je savršeno rečeno. I u biti ja imam samo još jedno pitanje za kraj, sve je bilo apsolutno kako treba. Što je za tebe Eudemonija? Pa u biti, baš ovo što sam rekao, mi smo toliko u današnje vrijeme užurbani i toliko pratimo sve nekakve ajmo ih nazvati trendove koji se nameću sa svih strana. Hoćete na ulici sa billboarda, hoćete sa bilo kojeg ekrana, da li ono kojeg nosimo u džepu ili ne. Znači, zaboravili smo posvetiti vrijeme sebi. I sam taj segment vraćanja sebi, okretanja k sebi je za mene to. Znači, imati vrijeme za sebe, ne mislim to na onaj način da ga egoistično prihvatimo i ne damo nikom drugom, nego da prije svega sebi ugodimo da možemo ugoditi drugima. Znači, to može biti 2 minute u danu, može biti pol sata, može biti cijeli tjedan i da tu imamo balans i da imamo ravnotežu koja će onda dovesti do toga da li naši suradnici, da li naša obitelj ili ljudi koje susrećemo da onda prepoznaju da smo mi u harmoniji u svemu. Hvala ti puno. Najdraže mi je u biti kad ja ne moram imati neke pametne završne riječi, jer to sugovornici odrade umjesto mene. Pratimo se dalje i naravno jedva čekamo kalendar. O da, još koji mjesec. Vidimo se. Bok.